Dakle, izvrsno je došla ova kriza oko Ukrajine vladajućima, u petak je počelo prebrojavanje. Po informacijama koje imam, uz najrigorozniji stav, dakle oni koji broje potpise, niti 5% nema potpisa koji su proglasili nevažećim, dakle bit će potpisa i više nego dovoljno. Ja pretpostavljam da je Božinović zato u ponedjeljak i donio odluku o djelomičnom ukidanju covid potvrda. Dakle, na Zagrebačkom velestajmu javnost o tome ne zna ništa, nitko nije tamo zatražio da se dođe snimiti to prebrojavanje, dakle nitko o tome ne govori. U ovom trenutku na Zagrebačkom velestajmu se prebrojavaju potpisi za referendum, potpisa ima i više nego dovoljno, zato je Božinović u ponedjeljak mora ukinuti djelomično covid potvrde, ali mi nećemo odustati od referenduma jer nećemo dopustiti više da dva ili tri čovjeka odlučuju o našim slobodama i pravima. Isto tako želim ovdje reći, sramotno je da nitko u Hrvatskoj nije upozorio na to da je Ustavni sud donio odluku kojim je odbacio zahtjev oporbenih zahtjeva zastupnika ocjene ustavnosti covid potvrda, i to znate s kojim obrazloženjem. Da Ustavni sud smatra da se teško može osigurati dvotrećinska većina za ove mjere, pa onda Sabor i Vlada mogu odluke donositi jednostavnom većinom. Što vam to u perspektivi znači? Kada budemo birali ustavne suce, Ustavni sud će reći ne mogu se ustavni suci izabrati dvotrećinskom većinom jer se ne može naći dvotrećinska većina u Saboru, pa će Andrej Plenković i vladajuća većina jednostavnom većinom izabrati ustavne suce. Ili isto tako, možemo ići još dalje, ne može se osigurati 76 ruku za neki zakon koji je jako bitan, pa se može zakon donijeti sa 30 ruku u Hrvatskom saboru. Sramotna i skandalozna odluka Ustavnog suda koju nitko u hrvatskoj javnosti nije problematizirao, ali ćemo i mi problematizirati i ustavne suce, a i ove koji pretendiraju na Ustavni sud poput Sanje Barić. Znači, to je, danas je dala skandaloznu izjavu, odnosno možda jučer, ali danas je izašlo u medijima za Večernji list, da Vlada može odbaciti zahtjev DORH-a ako smatra da je taj zahtjev zlonamjeran. Pa što se Vlada stavlja u poziciju suda i odlučuje hoće li ili neće. Dakle, to su ljudi koji treba u potpunosti razotkriti, koji pretendiraju da uđu u Ustavni sud, dakle, Braco i Seka, Mato Palić i Sanja Barić, i koje ću ja cijelo ovo vrijeme dok djelujem u hrvatskoj javnosti razotkrivati. I neka budu sigurni, Ustavnog suda neće biti.